Zenifov sin Noa postao je sljedeći kralj. Noa nije bio pravedan. Uzimao je novac od ljudi i nije ga trošio na njihovu dobrobit. Trošio ga je na sebe i svoje prijatelje. Ljudi su se također odvojili od Boga. Nakon što su zaustavili još jedan napad Lamanaca, nisu se zahvalili Bogu, već su hvalili sebe. U to je vrijeme prorok Abinadi pozvao ljude da se pokaju, u protivnom će biti izručeni svojim neprijateljima. Abinadijevo propovijedanje razjarilo je ljude, no Bog je Abinadiju pomogao da pobjegne. Noino je srce bilo otvrdnulo te se razjario kad je čuo za Abinadija. Jako razjario. Htio je pogubiti Abinadija. 2 godine kasnije, Abinadi se vratio kako bi propovijedao narodu. Prerušio se kako bi mogao ući u grad. Tako se prerušiši, ušao je i počeo upozoravati ljude da će postati robovi, ne pokaju li se. Ljudi su se razjarili, svezali Abinadija i odveli ga pred kralja Nou. Kralj Noa i njegovi svećenici počeli su ispitivati Abinadija. On je hrabro odgovarao, ostavivši svećenike u čudu. Jedan ga je tako priupitao. Što je Izaija mislio kad je pisao sreći i spasenju u Sionu? Abinadi ih je prekorio, jer se pretvarahu da govore u ime Božje iako ne razumiju spise. Oni su se branili, odgovorivši. Hej, mi podučavamo zakon Mojsijev. Zašto ga onda ne živite? Htjedoše ga oni pogubiti, no Bog im ne dopusti da ga dotaknu prije nego li ih je podučio riječima Božijim. Abinadi ih je podučio 10 zapovjedi, te im rekao da trebaju narod podučavati da žive te zapovjedi i Mojsijev zakon, jer oni usmjeravaju ljude ka Kristu i njegovu otkupljenju, a samo se na taj način ljudi spašavaju. Abinadi im je citirao Izaijine spise o Kristovom otkupljenju, te ih podučio kako će Krist ispaštati za naše grijehe. To Isusu omogućuje da premosti jaz između nas i pravde, te nam tako omogući da ponovno živimo s Bogom. Međutim, s Bogom ćemo živjeti samo ako to žarko želimo, te krenemo putem koji vodi ka životu vječnom. Jedan od svećenika po imenu Alma molio je kralja Nou da oslobodi Abinadija. No kralj Noa ga je protjerao i zapovjedio da ga se ubije. Alma je pobjegao i sakrio se. Dok se skrivao, Alma je mnoge dane zapisivao Abinadijeva učenja. U međuvremenu je Abinadi osuđen na smrt, te je spaljen.